makli sa kursa i počeli smo odgovarati na ono što nas kao traži Evropska komisija, ali osnovi nas ne traži, ali mi to sami kreiramo kao sadržaj. Vjerujem da će gospodin Novak o tome imati što za reći. Ja bih vam samo ukratko rekla, krenela bi, otvorila bi ovaj dio razgovora i panela sa malim iskustvom, neki su već čuli, znači o klasterima i o tome što smo već do sada radili na području županije. Neću reći što je klaster, mislim da nam je to svima jasno, znači on ima prije svega smisao povezati poduzeća kako bi oni realizirali zajedničku neku priliku na tržištu. Danas klasteri koji dominiraju su prije svega inovacijski klasteri, znači oni koji imaju taj vrlo jak segment istraživanja i razvoja. Ono što je također vrlo interesantno, vi možete, najzdraviji su klasteri koji niču sami od sebe, znači koji ne niču sa gornje razine prema donje, već koji uistinu love nekakvu tržišnu potrebu ili priliku. Odgovor za to koji možemo vidjeti na području grada Osijeka je Osijek Software City. Znači Osijek Software City kad ga analizirate uistinu ima karakteristike klaster inicijative koja bi mogla prerasti u nekako zbiljniji klaster. Znači riječ je o 5 softverskih firmi, ako se ne vjerujem, ne znam da li ima više, koje su se objedinile oko jednog problema. A to je ovo što je gospođa Vojković spomenula, edukacija. Znači ono, razina i nepripremljenost ljudi koji odlaze sa fakulteta, a nemaju relevantno tržišno znanje za njih koji već posluju u nekakvim svjetskim razmjerima.